Tema ovogodišnjeg Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom je ujedinjeni u akciji za spašavanje i postizanje ciljeva održivog razvoja za, sa i od strane osoba sa invaliditetom. Prema riječima Suvada Zahirovića, predsjednika koalicije organizacija osoba sa invaliditetom Tuzlanskog kantona i informativnog centra Lotos Tuzla, udruženja osoba sa invaliditetom stoje na raspolaganju predstavnicima vlasti za zajedničko kreiranje inkluzivnih politika. Želimo da pokažemo da organizacije osoba sa invaliditetom su doista aktivne i da svojim djelovanjem žele stvoriti prilike za osobe sa invaliditetom da razviju vještine, da budu ohrabrene da se uključe u društvo. S druge strane, želimo poručiti institucijama vlasti da mi jesmo partneri i želimo biti partneri u kreiranju rješenja i javnih politika koje se tiču osoba sa invaliditetom, kako bi društvo učinili inkluzivnijim i dostupnijim za sve njegove građane. Tradicionalni prijem, koji organizuju već 20. godinu, ima za cilj ukazati na značaj inkluzije, te potencijal koji nose osobe sa invaliditetom ukoliko im se osiguraju zakonom garantovani uslovi, naglašava Adisa Kišić, glasnogovornica informativnog centra Lotos. Poboljšanje statusa i položaja osoba s invaliditetom zahtijeva poštivanje prije svega zakona, zatim osiguravanja svih vidova podrške od svih relevantnih aktera naše zajednice, jer na taj način i osobe s invaliditetom zaista mogu da daju svoj doprinos i da ne budu, kako to čujemo često, teret države i teret ovog društva. Naravno da moramo stalno podsjećati i ukazivati da su različitosti bogatstvo u životu i da svaka osoba, bez obzira na svaki vid identiteta, pa i invaliditet i sve ostalo, da ima ista ljudska, jednaka ljudska prava i potrebu da živi dostojanstven život, samo dakle mora imati adekvatne vidove podrške i da se poštuje njegovo dostojanstvo. Među organizacijama koje se tradicionalno odazivaju prijemu jeste i Centar za djecu sa višestrukim smetnjama Koraci Nade Tuzla. Korisnici njihovih usluga, kaže Mirela Korlatović, edukator i rehabilitator, vrijedni su i sposobni mladi ljudi koji žele svoju šansu. Ona ističe kako je iza centra jedan težak period koji će, nada se, uskoro biti okončan. Mi koračamo, evo već 30 godina uspješno koračamo i vjerujemo da ćemo se hrabro izići iz ove situacije i sve je nekako u toku, cijela naša priča oko opstanka je i dalje u toku. Mi se nadamo da ćemo do kraja godine biti uvršteni i u budžet grada i u skupštinski budžet i vjerujemo, svi mi, naši korisnici, roditelji, uposlenici, vjerujemo da će to imati jedan pozitivan ishod, prvenstveno zbog naše djece i roditelja, pa na kraju i za uposlenike. Tokom skupa još je jednom ukazano na značaj inkluzije i podrške za osiguravanje prava i dostojanstva osoba sa invaliditetom, koja su zagarantovana domaćim i međunarodnim dokumentima.